Ćao ljudi, lijep pozdrav, drugi dio emisije s našim vaterpolskim velikanom, sa Pericom Bukićem smo i dalje ovdje. Naravno, drugi dio emisije posvećen vama i vašim pitanjima. Imaju ljudi puno, uvijek to velim, ali stvarno imaju odlična pitanja, tako da ovo sve ispadne ovo sa mnom zagrijavanje prije ovih pravih pitanja. Pa idemo. Pulsatila Takinardi. Dobro, možda i pravo ime, a? Možda gledateljica. U svakom slučaju, lijep pozdrav. Pozdrav gostu i svima u studiju. Hvala također. Pitanje. Zašto se odlučio gost smijeniti najboljeg trenera u povijesti sporta Ratka Rudića nakon što je sve osvojio s reprezentacijom? Je li to bila baš njegova odluka tada? Pa Ratko je ostvario sjajne rezultate, bio je 8 godina. Moram priznati da nakon, malo sam kroz ovaj razgovor sam spomenuo koliko sam imao problema zadržati ga na toj funkciji u odnosu na nekako bilo javnosti. I svaki trener to prolazi i oni koji odlučuju o tome prolaze te stvari. Nakon 9. mjesta na Europskom prvenstvu pred London, Ratko je meni došao sa željom da odradi London i da taj London bude kraj. Znači, to je bila njegova odluka. Nakon Londona, kad smo sjeli, on mi je predložio i sugerirao da bi on volio ostati u vaterpolu, u hrvatskom vaterpolu. I tad sam ja u dogovoru s upravnim odborom mu ponudio i on je pristao na mjesto sportskog direktora reprezentacije. I to bi bio njegov predlog, što sam ja naravno prihvatio. Ratko je odradio ogroman posao za hrvatski vaterpolo, odradio tih 8 godina. U tih 8 godina je bio prvak svijeta, prvak Europe, olimpijski pobjednik. I to jedno međusobno uvažavanje mene i Ratka traje preko 30 godina. Kažem, on je osjetio da je trenutak, imao je nekakve ponude vani, na kraju se odlučio za Brazil, nastavio karijeru vani i evo, zajednički, dogovorno, ali prije svega to je bio njegov odabir. Okay. Da li se razmišlja o izmjeni pravila i uvođenju mogućnosti VAR, odnosno challenge trenera u ekipe? Pa postoji već VAR u situacijama da li je gol ili nije gol, da li je lopta prešla crtu, zatim da li je bio nekakav udarac, violence, brutality, nešto u tom smislu, znači nešto što se sankcionira sa nekom većom kaznom. Neka testiranja su rađena da se to proširi na način da trener može jednom ili dva puta u toku utakmice tražiti nekakvu provjeru. Da li će se ići u tom smjeru dalje, da li će se odobriti sucu da može pozvati neki VAR, da li će se u to uključiti, možda i pitanje Peterca koji je ipak jedna značajna odluka sucu, a ima i vremena provjeriti, to je nešto što se sad nekako o tome se raspravlja, ali u svakom slučaju VAR postoji i mislim da postoji jedna želja, namjera da se on malo proširi u odnosu na postojeće kriterije. Dobro. Ali si razmišljam da sad te trener baci challenge, hoće li sudac, koliko su šanse da sudac promijeni svoju inicijalnu odluku? Ne. Recimo, sudac dosudi isključenje, odnosno Peterac protiv neke ekipe ili ga nije dosudio i trener traži da 102 sudca zajedno sa VAR sudcem, njih trojica, da provjere još jednu tu situaciju, da li je zaista to dosuđeno ispravno ili nije. Ja? Sad, to smo imali neke situacije, pa čak i u smislu, ne znam, pucano je na gol, da li je bio korner ili nije bio korner. Jel? To su sad situacije koje kod neriješenog rezultata u zadnjim minutama lome utakmicu i mogu biti značajne. To se dopustilo na svjetskom juniorskom prvenstvu za cure i dečke prošlo ljeto. Imao je neko iskustvo, da budem iskren, ne znam da li će se dalje to razvijati u tom smjeru ili nekom drugom, ali apsolutno mislim da taj VAR će, kao što je nekim drugim sportovima, biti još malo više uključen i u vaterpolu. Ok, hvala na pitanjima. Idemo dalje. Denis Margić, pozdrav ekipi, veliki pozdrav gospodinu Bukiću. Da li misli da bi se u vaterpolu, a i općenito, da bi se u vaterpolo, a i općenito u hrvatski sport trebalo malo više ulagati, mislim na uvjete, mlađe kategorije i tako dalje. Imamo povijesne uspjehe u vaterpolu i mislim da nijedna država nema tako slabu, zagrdi, siromašan, razvijen sustav i ulaganja u sportu općenito kao Hrvatska. Naprimjer, ne možemo se ni uspoređivati sa Španjolcima, Talijanima, Mađarima.
Kakvi bi nam tek uspjesi bili da se bar malo država trgne i počne ulagati tamo gdje treba novac, gdje bi nam bio kraj. Mada je i dalje Hrvatska jedna od najuspješnijih vaterpola reprezentacija u povijesti. Mislim da se napokon treba početi forsirati malo više priča u medijima o ulaganjima u hrvatskom sportu, jer tako mala država sa toliko puno uspjeha uz tako slabe uvjete je pravo svjetsko čudo. Slažemo se, pričali smo o tome. I potpisujem sve što se rekli. Filip Grabar, poštovanje, pitanje za gosta. Zbog čega se vaterpolo u Slavoniji zapostavlja? Pa ne zapostavlja se, nažalost. Mogu pročitati samo neku argumentaciju. Dakle, imamo slučaj gdje u sezoni odigramo u mlađim kategorijama preko 30 utakmica u zagradi kvalifikacije za prvenstvo i kvalifikacije kupa. Nakon što budemo prvi od osam klubova takozvane Slavonske lige, moramo odigrati još i dodatne kvalifikacije sa drugim ili trećim u regiji Istra, gdje su klubovi odigrali 4 utakmice. Također, savez konstantno spominje promociju vaterpola u Slavoniji, a događa se to da nam nameće takse i dnevnice za suce i delegate s porastom od 150%, gdje se klubovi financiraju samo od članarina. I kada smo se požalili na cijene, odgovor saveza je bio: dignite cijene članarina. Mislim da se ovim načinom populariziranja i promocijom vaterpola izbacujete klubove Slavonije iz kompletnog sustava natjecanja na području Republike Hrvatske. Pozdrav iz Slavonskog Broda, Marsonija, hvala i živjeli. Pa znači, mi pomažemo financijski, baš Marsonija. I još neke klubove koji su aktivni. Ženski klub koji igra prvu ligu, mi ih sufinanciramo koliko je to moguće i koliko i u odnosu na njihove potrebe. Da li bi to moglo biti bolje? Moglo bi biti bolje. Imamo sad bazene i u Vukovaru i u Slavonskom Brodu. Čekamo taj bazen u Osijeku. Međutim, činjenica je da njihove lokalne zajednice prije svega ne ulažu dovoljno. I da li se tu da nešto napraviti? Mi smo u nekoliko navrata radili finale kupa, utakmice reprezentacije, baš da bi popularizirali utakmice, pa i u Vukovaru, pa u Slavonskom Brodu, pa kako bi malo digli te sredine. Međutim, bez ozbiljnog ulaganja njihovih lokalnih zajednica, ti klubovi, nažalost, ne postoje. Prepušteni su sami sebi. To je nemoguća priča. Znači, i ovakvim okolnostima, ko što su ulaganja u Splitu, Zadru i tako dalje, klubovi jedno preživljavaju. A kad imate situaciju koja je, recimo, u Slavonskom Brodu ili negdje gdje lokalna zajednica nema sluha za vodene sportove, onda je to vrlo, vrlo teško izvedivo. Iako se očekuje da će savez moći isfinancirati kompletan trošak, to je nemoguća priča, ali mi možemo pomoći i kao što i pomažemo. Što se tiče samih troškova sudaca i delegata, to ne ovisi o nama. Naprosto, oni imaju problem da oni nemaju svoj sudaca i delegata i koga god vi sad pošaljete iz Zagreba, iz Rijeke, u Vukovar ili Slavonski Brod, to je nekakav trošak koji nije mali. I to imamo određene probleme. Mi smo uvijek tu na raspolaganju za pomoć. I to oni znaju, što god su pitali, oni su dobili odgovor. Ako su se obratili meni i konkretnu pomoć ili nekom od ljudi koji vode ured HVS-a, naravno da u nekakvim slaganjima, kad razgovaramo o tome da li ćemo napraviti finale sa 12, 10 ili 8 momčadi i kako oni doći do finalnog turnira, teško je. Teško je bez kontinuiteta, teško je bez kvalitete i naravno da onda oni koji su prvaci, ne znam, te Slavonske lige, koja im daje određen broj utakmica, baš zbog toga igraju tih 30-ak utakmica, da imaju fond utakmica, znači oni kvalitetno nisu na razini Juga, Jadrana, Mladosti, pa čak ni ZPK, Zagreba ili Medveščaka, s kojima oni obično često igraju te kvalifikacije. Pokušavamo zadržati taj sportsku razinu u kojoj najbolji dolaze do finala, ali opet naći načina kako će oni odigrati jedan fond utakmica, napredovati i tako dalje. Mi smo tu. Znači, mi smo tu za nekakve konkretne prijedloge gdje mi možemo pomoći, apsolutno. Međutim, moj je dojam da ipak dosta toga tu, kako bih rekao, zapne na prvoj stepenici, a to je lokalna zajednica. Dobro. Pozdrav Filipu Grabaru, odlično pitanje. Idemo dalje.
Natko Gajski Lalić, pozdrav vama i gostu. Pitanje za gosta, kako mu je bilo u Atlanti 96. Bome, to smo prošli dobrano. Atlanta 96. je meni posebna godina. Prvi nastup Hrvatske, samostalni. Kao što smo bili rekli, nosio zastavu Hrvatske, mene je ogromna čast. Bio kapetan reprezentacije u prvom nastupu samostalne Hrvatske. Osvojili smo olimpijsko srebro. Inače je to bila sjajna godina. Mladost je tada bila prvak, osvojila kup prvenstvo, bila prvak Europe. Neke moje najbolje igračke izvedbe su bile upravo te godine, finale, recimo Lige prvaka protiv Ujpestu u Budimpešti, gdje smo dobili 7-4 te Mađare, koji su već slavili zlato, mislili da će sigurno biti prvaci s jednom sjajnom momčadi tada njihovom. Ali kruna svega je bila Atlanta i olimpijsko finale i prva velika medalja samostalno Hrvatsko. Dobro. I evo ga, došli do kraja. Neka. Korisni, ali imam ja još sam kratko par brzo poteznih. Kada ste profesionalno igrali, jesu li vam ikada kasnile plaće i ako jesu, kako se to odrazilo na vaše igranje i motivaciju, odnosno konačni uspjeh? Pa uvijek su mi kasnile plaće. Znači, ja se ne sjećam. Ne da su kasnile plaće. Recimo, ja ću reći jednu informaciju. Znači, meni je u mladosti u jednom trenutku plaća kasnila 3 godine. Znači, 3 godine sam igrao bez plaće. I skuplja dugove. Mislim, poslije kad povučio crtu, u biti su mi ljudi pomogli skupiti pare za nešto, za neku ozbiljnu investiciju, jer da sam dobio redovitu plaću, vjerojatno bi potrošio. Ovako kad sam skupio 3 godišnja ugovora na hrpi ili nisam dobivao, mogao sam nešto ozbiljno investirati. Evo. Tako da, u svakoj nesreći neka sreća. Nikad se to nije odrazilo na igru. Ja uvijek hoću reći i ponavljam to svima mladima, znači novac je taj koji prati, a nikad nije ispred. Znači uvijek ispred momčadu koji igraš, klubu kojem treniraš, trener koji te vodi, to ti je prioritet, a ne novac. Mislim, koliko god novaca dobio, a vaterpolo nije sport gdje se zarađuju velike novci, ali drugi sportovima gdje se zarađuju velike novci, pa je vaterpolo puno manje, ali uvijek je primarno onaj sportski aspekt, znači da igraš u sredini koja ti paše, gdje igrački se razvijaš, gdje se dobro osjećaš, gdje imaš odlična trenera, gdje imaš dobre suigrače, to je puno važnije od toga da li ti je ugovor 20, 30 ili 45 nečega. Tako da, evo, mislim da je apsolutno pogrešno kad, ne znam, čujem za neke štrajkove, pa sad igrač neće trenirati zato što nije dobio pare, takve stvari. Ja to tada kao kapetan momčadi u kojima se igrao nikad nisam dopuštao. Uvijek sam insistirao da se prvo plati moje igrače, a ja sam je bio na zadnjem mjestu i nikad mi nije bio prvi čekat. Jer naprosto živimo u takvom okruženju i tada i danas da te plaće kasne i ja ne znam koliko ima klubova koji plaćaju redovito. Svaka im čast, ali većina ne plaća redovito. I igrač je spreman na to da sačeka, s tim da naravno uvijek je poželjno da se napravi nekakva raspodjela da igrač dobije bar neki minimum kroz mjesec, pa jeli. Ali u svom slučaju, evo, nažalost, živimo u okruženju i sportu koji smo uvijek, još od mog doba i prije mene, čekali da se skupe ti novci, da se isplati nekakvi dugovi za ostaci i tako dalje. Uvijek je to teže ili puno teže, nikad to ne bilo lagano. I to je možda najveći cilj za promijeniti, da definiramo napokon način funkcioniranja tih klubova, što je teško, naravno, ali evo, moramo imati svoj cilj, a mislim da je pravi cilj veća ulaganja u sport. Dobro, dajte nam recite, evo, pa ne znam ja, iako mislim da sam jednom s Marom pričao oko toga, ali sam zaboravio, i volim da sam takav da meni tuđe pare jako, me i rijetko zanimaju, uđu i prođu kroz glavu, više nemam pojma, ali čisto da ljudi imaju percepciju, ali evo, kažem, i mene zanima, valjda ću sad zapamtiti. Najplaćeniji igrači na svijetu, ne moram o imenima, koliko su najteži ugovori trenutno? Mislim da je to u vaterpolu negdje između 150 i 200 tisuća eura po sezoni. Neto? Neto, to je plafon.
i to ima par igrača, odnosno neki klubovi koji, ja bih rekao, preplate igrače. Većina odličnih igrača su 60, 70, 80 do 100. Mm-hmm. I to je nekakva, onako, fini ugovor za ozbiljnog igrača. Mm-hmm. 70, 80 tisuća eura po sezoni. Ono što je problem za vaterpolo, što mi često znamo spomenuti, ali kroz polu anegdotu, ali nije anegdota, nažalost, da u moje doba sam ja imao više nego oni danas. Mm-hmm. Što je apsurd. Mm-hmm. Znači, vam pameti, u kojem sportu je neki nogometaš ili košarkaš ili rukometaš, tamo ne znam koji je 92. imao veći ugovor nego što ima danas 2023. To je gospod Točak isto tu priča. To ne postoji. Ja Milivoj Bebić koji je tada imao, ne znam, 85. 6. Ja mislim da ima nekih 150 ili 200 tisuća maraka koji su tad vrijedili kod danas, da imaš, ne znam, milijone eura. Je plaća bila 300 maraka. To su bili ozbiljni ugovori. Ja sam imao ozbiljni ugovor tu u mladosti. Čekao par godina, ali na kraju ja našao sam sponzora pa sam sebe naplatio, ali u svom slučaju imao si nekakav cilj oko kojeg si se borio, trudio, radio, imao si ljude koji su pomagali držati taj sport na nekoj razini, ali ipak kad uspoređujemo nekakav razvoj sporta, vaterpolo tu ostaje jako, jako daleko. Ja? I tu su sad neke iznimke, što je bio, ne znam, Vanja Udovičić, pa je bio i danas možda nekakav, ja ne znam, Dušan Mandić, ali to su možda 2-3 igrača koji su u tom rangu, jel, 90% top igrača su tu negdje oko 100. Mm-hmm. Ok, cool. Da vas pitam, najbolji igrač s kojim ste igrali? Hvala Bogu, teško pitanje, ali evo da jednog morate izdvojiti. Teško pitanje. Imao sam hrpu sjajnih suigrača. I sad kad bi vam ja rekao da je jedan od najboljih igrača s kojim sam ja igrao, je recimo bio Josip Vezjak. Niko ne zna, malo ko zna za njega. Ja? Bio moj suigrač u mladosti. Znači, dečko s kojim sam ja uživo igrati. On nikad nije došao do reprezentacije i ne znam što. Kako to? Hoću reći, postoji kako ćemo gledati na neke stvari, jel? S kim sam ja volio igrati ili ko je igrački stvarno bio. Jel? Igrački su tu neupitni. Po mene Milivoj Bebić koji je u bazenu mogu sve što hoće. Ja sam s njim igrao kratko, ja sam bio klinac tu 84. 85. u biti 2 godine smo igrali zajedno u reprezentaciji na istoj strani i ja sam učio od njega. Puno toga. I on mi je pokazio neke finte i tako. I to me ostalo u glavi. Užasno mi je žao što on vrlo rano prestao za reprezentaciju i rano je u biti otišao iz vrhunskog vaterpola. On je otišao igrati u Volturno u Italiju za nekakve enormne novce u tom trenutku. Ali u biti se makao iz vrhunskog sporta, jer taj Volturno nije bio klub koji se borio za prvaka Europe. U reprezentaciji više nije igrao, jer je tad bila politika saveza kode van XU, taj više ne kandidira za reprezentaciju. Tako da u biti Beba, već zadnje što je igrao za reprezentaciju, je ta bila 85. Ja? On je imao 26 godina, što je užasna šteta. Ja? Ali igrački, kad gledaš, on je mogao sve. Apsolutno sve. Bilo je tu, kažem, još milion igrača, od Dude Šimenca, Paškoje, s kojima sam igrao u mladosti, koji su sigurno jedna razina kvalitete za sebe. Deni Lušić, Veselin Đuho, sjajni igrači. Da govorimo o hrvatskim građima s kojima sam igrao jako dugo, prošlo svega i svačega, od Bezmalinovića iz Jadana, Ognjena Kržića, mog pokojnog Renata Vrbičića. Znači, to je bila jedna sjajna generacija golmana koji su bili odlični. Imali smo mi tu top igrača, s Dudom sam vjerojatno prošao najviše toga. Generacija smo i tako, nadopunjavali smo se i on ima jednu ozbiljnu kvalitetu igračku i sigurno spada među sam vrh igrača s kojima sam uopće ikad u životu igrao, ali možemo, kažem, to gledati kroz prizmu nekakvih uspjeha i toga, ali opet ponovit ću sad, imate igrače s kojima ste sjajno igrali koji nisu došli do toga, recimo
Miki Damjanić, Zdesla Vrdoljak. To su bili igrači s kojima si uživao igrati. Okay. Ja stvarno mi je bilo zadovoljstvo s njima igrati. I ja sam se dobro osjećao u toj nekakvoj interakciji s njima. Okay. I Koko Brečak kasnije u nekakvoj fazi, koji je bio sa mnom lijevo. I tako, krpao nešto. Ono, ja sam imao ulogu trenera momčadi i u biti ti igrači su više slušali u bazenu mene. Mm. Za vrijeme utakmice imao sam takav dogovor s trenerom. Mm. Ono, ja sam mijenjao igru u odnosu na situaciju i mislim da je to nešto što danas jako fali današnje vaterpolo. Mm-hmm. Imate jednog Felipa Perona koji to radi, Deneša Vargu na neki drugi način, malo igrača se uzima tu ulogu, što je po meni ključna, je li, da ti imaš igrača koji u trenutku mijenja igru, da li je zona 2-3, N2-3, M zona, tak dalje. Sad kad ti to u bazenu uspiješ dobiti od nekog igrača, to je puno veća dimenzija nego dok trener vidi, pa vikne, pa ti čuješ, pa ja, to je nešto što mislim da, kako bi rekao, na tome bi trebalo raditi i to je neki iskorak koji ja vidim u svijetu vaterpola. Ok. Od protivnika kog ste najviše respektirali? Pa imali smo jako teških, recimo meni su uvijek bili Mađari najteži, imao sam tamo Benedeka koji je uvijek bio na meni, jedan sjajan igrač, često me čuvao i kašaš u nekakvim situacijama, iako on više bio bek, ali Benedek je stalno bio na meni, imao sam jednoga Njemca, Dirk Tajsman se zvao, čovjek se trenuje boks do 16. godine, užasno, užasno težak za igrat, mislim, jak, enormno jak. I nije bilo lako igrati s takvim igračima. Znaš, mislim, koji je puno fizički jači od mene. Ja sam uvijek bježao od takvih igrača jer je fizika njima bila u prvom planu i teški su mi bili u nekakvoj duel igri. To sam kompenzirao kroz kontranapad, kroz nekakvu igru između, ali recimo taj Benedek je bio jedan pametan i sjajan igrač, nažalost danas pokojni. Ali evo, on mi je jedan možda onako od tih igrača s kojima sam najzahtjevnije bio, jer sam ja morao užasno truda potrošiti da njega zaustavim, a on je bio i obrambeni, odličan obrambeni, osim što je bio odličan napadač, bio je dobar obrambeni. Tako da, takvi igrači su bili uvijek najteži. Tibor, je li? Tibor Benedek, da. Sjećam se. Od ove neke mlađe, ili srednje generacije, ove modernije generacije, koga biste izdvojili? Naše? Pa tu imamo cijeli niz igrača. Recimo, ona doba tog Melbourna, to je bio sigurno uz Franu Vičana kao golmana, bio je Miho Bošković, bio je Hinić, bio je Smodlaka, Sami Barać, to je ta recimo generacija u tom dijelu, pa onda iza njih je došao malo. Kasnije su došli Joković, Bušlje, Damir Burić, Pavlo Bradović, Petar Muslin, Nikša Dobud. Jedna sjajna generacija koji su dominirali. Naslonili su se na ovu generaciju iz Melbourna i onda su Zagreb i London odradili sjajno, uzeli ta dva velika zlata. I to je sigurno jedna naša zlatna reprezentacija. Tamo iza 2012. je počeo sukno malo više dominirati Sandro i on je imao svoj vrhunac 2016. odnosno pravi onaj 17. i to je užasan hendikep za hrvatski vaterpolo što je on prestao igrati u biti sa 29 godina kad je zaista se onako profilirao u jednog vođu u reprezentaciju najboljih igrača. S njim igrali sigurno još imali hrpu još sjajnijih uspjeha i rezultata, jer takav igrač je u biti nenadoknadiv u tom segmentu vođenja momčadi i njegove cijele uloge u bazenu. I imate i Josipa Pavića koji je iznio i Europsko i London i tako dalje, je bio službeno proglašavan, pa nakon njega Marko Bijač od 2017. 18. i dalje. Tako, evo sad zaboravit ću sigurno nekoga, ali to su sve momci koji su dominirali jedan cijeli period i donijeli nam ozbiljne uspjehe i rezultate. Mislim, malo smo ih zaboravili, ali nismo na 7 svjetskih prvenstava nizu osvajali medalje, što je po meni jedan fenomen. Imamo 2 olimpijska finala u nizu, evo, 3 europska prvenstva, 2 zlata i srebro koje smo organizirali. Znači, u tih zadnjih 15, 16, 17 godina, ja to često znam reći,
bez da se iko naljuti, ali evo, zadnje zlato koje nije donio vaterpolo je donio rukomet 2004. To je danas 20 godina. Mm. Znači, u zadnjih 20 godina Hrvatska je u rekitnim sportima osvojila 5 zlata i svih 5 je donio vaterpolo. Za ono 6. Da, da. Biće. Biće. Eto, stvarno, meni je bio poseban gušt. Hvala vam na dolasku. Sretan put u Dohu. Vratite se s dečkima sa prvo ostvarenim ciljem, a onda i onim hvala lijepo. Glavnim, jer pričali smo kako postoji razlika, jel, ovo što vi unutar želite i što se plasira vani, iako ovdje aj nije tolika razlika. Nek vam se ostvari ono što vi unutar želite. Da, to. Ali nek, u svakom slučaju, ovaj prvi primarni cilj plasmana na olimpijske igre, pa onda da tamo nas sreća pomaže u onim trenucima kada je to presudno, a kvalitetu imamo, tako da. E, zapravo, sam se htio za kraj pitati. Tucak, koliko ono bude, ali kad smo pričali sad o Sandru, radi odličan posao kao trener, jel? Jel razmišljate, evo da tako to formulira, razmišljate već sada ko bi mogao naslijediti Tucka kad god on bude, jel odlučio sam otići ili vi odlučite se za neku promjenu, i je li Sandro taj sljedeći, jeste uopće razgovarali do sada s njim o toj nekoj mogućnosti? Pa evo, iskreno, ja sam se nakon Splita 2022. znači prije sad godinu i pol dana, odstupio sam s mjesta predsjednika stručnog savjeta i predložio sam, i prihvaćeno je da je to Ratko Rudić. I ovo čemu sad pričamo će biti primarno briga Ratka Rudića. Tucak sam sebi smjenjuje već godinu dana. Pariz mi je kraj, Pariz mi je kulminacija. Šalim se, sam sebi smjenjuje, ali najavljuje, jer ipak je tu ono već dosta dugo. Međutim, to je neki razgovor koji će Ratko s njim obaviti. Ono što je sigurno, mi nećemo čekati Pariz. I mislim da u nekakvih sljedećih par mjeseci će Ratko obaviti s njim jedan ozbiljni razgovor na tu temu. Sa Sandrom ili sa Tuckom? Sa Tuckom. Tuckom, okej. Okay. Sa Tuckom. Mm-hmm. U slučaju da Tuckak ide ili kad ide, onda je Ratko taj koji će razmisliti i predložiti stručnom savjetu koga on predlaže za njegovog zamjenika. Sandro Sukno radi sjajan posao u Proreku, međutim, pitanje je njegovog ugovora, i ja čisto sumnjam da je sljedećih možda 2-3 godine stvarno dostupan. Mm-hmm. To što on ima tamo, to se dogodi. Mm. Jel? To se dogodi nekome da dobije takvu počast voditi takav jedan klub i da evo 2 godine osvojio sve što je igrao. Moram priznati da me Felugo nazvao kad je razmišljao o treneru, i ja sam mu predložio Sandra u tom trenutku. Iako je Sandra bio tada trenerski početnik, ali imao je već jedno iskustvo, projekta, znate, ljude, zna odnose i tako dalje. I mislim da je Sandra imao jedan odličan put kao pomoćnik Tucka u reprezentaciji. Prošao je malo taj dio da vidi što kako, sad je u tom projektu. Naravno da njemu fali još iskustva u nekakvim drugim okruženjima, jel Proreko nosi jednu dimenziju trenerska, reprezentacija Hrvatske ili neka reprezentacija drugu dimenziju, klubovi nekakve druge razine kvalitete, treću, i to je jedan čitav niz nekakvih vještina koje trener treba imati da bi to radio. Sandro je pokazao da ima tu jednu način rada, ti igrači ga vole, vjeruju mu i za sad radi sjajan posao. E sad, što, kako dalje, ima tu trenera koji sigurno su zanimljivi i koji čekaju u nekakvoj situaciji kad Tucak završi svoj mandat izbornika. Ja ne bi u ovom trenutku prejudicirao apsolutno ništa. Kažem, prvi razgovor i razgovor koji će na tu temu raditi će raditi Ratko, i nekakva Ratkovo razmišljanje će tu biti sigurno sa najviše težine u tom segmentu, ne samo izbornika muške, nego izbornika svih selekcija, kao što je to slučaj evo zadnjih godin i pol dana. On to radi, mislim da to radi dobro. Naravno da on pita i mene i Bebića i Lozicu za nekakvo svoje mišljenje i tako dalje. Nas 4-5 se sjednemo. Mislim,
Ja sam se namjerno odmakao od te funkcije, radio sam je skoro 20 godina i, ja sam osjetio da je vrijeme da to preuzme neko drugi. Jer naprosto predugo to radim i mislim da treba jedan novi pogled na neke stvari. Ratko je prvi koji je stao nakon Fukuoke i onog poraza stao iza Tucka. On je me nazvao doslovce istu sekundu, moramo ga podržati i tako dalje. I to je njegovo. Meni je drago da se on uhvati od tog posla. To je užasno važan posao koji nosi jednu stabilnost. I sigurno da je važno kako će se dalje sad nakon Pariza rasplesti ta priča, da li će ostati Tucak ili će doći neko drugi, ko je taj drugi, i drago mi da se tog dijela posla uhvati Ratko Rudić. Hvala. Hvala vam. Hvala na svemu, super bilo. Ljudi, eto, pratite naravno naše barakude na svjetskom prvenstvu, kad ne sumnjam da neće. I vidimo se nekom drugom prigodom. Ćao, pozdrav.